Lepoglavski gradonačelnik Marijan Škvarić potpisao je s poduzetnicima s područja grada ugovore o dodjeli bespovratnih gradskih novčanih potpora. Ugovore je potpisalo 4 poduzetnika koji su se javili na otvoreni javni poziv za dodjelu potpora male vrijednosti za poticanje razvoja malog gospodarstva na području grada Lepoglave u ovoj godini, za što je u gradskom proračunu osigurano ukupno 130.000 kuna. Drago mi je da su naši poduzetnici prepoznali nastojanja da im pomognemo i što se javljaju na otvoreni javni poziv. Prošle se godine na poziv javilo 17 poduzetnika kojima smo dodijelili nešto više od 100.000 kuna potpora, a vjerujem da će ove godine uz ova 4 biti potpisano još ugovora o dodjeli bespovratnih potpora, istaknuo je gradonačelnik Marijan Škvarić. One su poticaj za samozapošljavanje, jačanje konkurentnosti i u konačnici daljnjeg smanjenja nezaposlenosti na području grada, a koja je u svibnju bila najmanja u proteklih 10 godina. U okviru javnog poziva, koji je i dalje otvoren, mogu se javiti poduzetnici s lepoglavskog područja, a potpore se dodjeljuju u okviru 2 mjere. U prvoj mjeri dodjeljuju se potpore za sufinanciranje nabavke opreme i inventara te ulaganje u standard kvalitete. U drugoj se sufinancira nastup poduzetnika na sajmovima, izložbama te izrada promotivnih materijala.